Dobar dan poštovane slušateljice, dragi slušatelji. Evo nas u točno u 18 sati opet u studiju drugog programa Hrvatskog radija. Za tonskim pultom Ivan Živko, moje ime je Karlo Plazina, a s nama je i kolega Marko Šivak koji će pratiti utakmicu Nizozemske i Hrvatske u drugom kolu Europskog rukometnog prvenstva. Marko, dobar dan i odmah pitanje, je li išta promijenio naš izbornik Dagur Sigurdsson u odnosu na prvu utakmicu s Gruzijom koja je ishod bio je dobar, ali sam tijek utakmice i nije bio takav. Dobro večer tebi, Karlo, i svim našim slušateljima. Krenula je utakmica prije 10 sekundi. Dvojica novih igrača su u našem sastavu. Raužan koji odmah od prve minute kreće na crti, dakle kao pivot naše reprezentacije, a isto tako ubačen je tu za neke taktičke varijante i Ivano Pavlović koji može igrati na poziciji srednjeg ili pak ljevog vanjskog, pa ćemo vidjeti hoće li i on poput Raužana dobiti minutažu. Nekako je ideja izolirati i zaustaviti tog izuzetno neugodnog srednjaka reprezentacije nizozemske Luka Steinsa, a u međuvremenu dobili smo i prvi sedmerac na utakmici. Tamo je koji povlačio Zvonimira Srnu i Mario Šoštarić će prvi put večeras stati na liniju 7 metara, 8 njegovih golova uz jedan promašeni sedmerac protiv Gruzije. Itekako nas je nosio u toj utakmici krilni igrač Pik Segeda, 33-godišnjak, evo i prvog njegovog gola poslao je vratara u jednu, a loptu u drugu stranu za prednost Hrvatske u Malme areni od 1-0. Metar i 93 visok je nekadašnji reprezentativac Slovenije. Odmah od prve minute igramo obranu 5-1 kako bismo zaustavili protok lopte nizozemskoj reprezentaciji koja se nadigrava i uvijek nekako traži pogodak više. Nadajmo se da ćemo ih u tome uspjeti spriječiti i zaustaviti na relativno malom broju postignutih zgoditaka. Marko Mamić je taj prednji u našoj obrani. Mijenja se obrana napada, Leon Šušnja s Raužanom, tamo Mandić i Srna pomažu u sredini obrane Šušnji, a s lijevog krila Ten Velde postiže prvi gol za reprezentaciju našeg suparnika i izjednačava rezultat na 1-1. U tijeku je 3. minuta dvoboja. Ten Velde igra u njemačkoj ligi u Gepingenu i imaju dosta igrača koji nastupaju u jakim klubovima, ali s druge strane i dosta igrača koji su stigli na ovo europsko prvenstvo iz drugoligaških sredina, doduše iz drugoligaške sredine u jednoj njemačkoj ili francuskoj, a to može značiti kvalitetu, posebice kad se uzme u obzir Ivar Stavast koji igra za Elba Florenc iz Dresdena koji je trenutačno vodeći sastav druge Bundeslige. Vratnicu je pogodio Cindrić, pa Nizozemci imaju prigodu za prvo vodstvo u ovoj utakmici, međutim Bayern je stao na loptu, poslao je tamo na neki način Steinsa na poziciju ljevog vanjskog, pa će sada ukrižati njih dvojica i odigrat će Nizozemska dugački napad. Ponovo Mamić, taj je prednji, ide Steins do kraja i zabit će za prvo vodstvo Nizozemaca od 2-1. Vodili smo dakle s tih minimalnih 1-0, ali onda smo vrlo brzo i dopustili suparniku preokret kad je rezultat u pitanju i Nizozemska sada ima minimalno vodstvo protiv Hrvatske od 2-1. Ponovo ćemo napasti. Šoštarić nam je na desnom krilu, odmah do njega na vanjskoj poziciji Martinović, lijevi vanjski Srna sada s loptom i on je malo forsirao, možda je bilo i prekršaja, ali nije se oglasio sudac, dirao je tu loptu, pa pišemo obranu Matijasu Dorgelu koji brani inače u Danskoj, u Sonderiskeu i Nizozemci srećom sada promašuju svoju akciju, svoj napad, tamo je pokušao Kui, međutim bivši igrač Vardara sada je trenutačno u Bergišeru, nije bio precizan, ali loš je bio i naš napad i možemo prema ovim uvodnim minutama reći, a na isteku je četvrta, da ćemo imati problema i s Nizozemcima i da nismo na željeni način otvorili ovu utakmicu. Nils Versteinen dobio je žuti karton, dakle on će se morati malo pripaziti u nastavku ove utakmice, jer idući neki njegov sličan prekršaj će značiti 2 minute isključenja, ali nisam točno siguran što je radio. Branio se je iza prostora, ali tamo je Srna
ostao bez lopte, dosta daleko od njega bio je u tom trenutku Verstainen i nisam točno siguran što su njemački suci Schulze i Tönnies vidjeli, dok su nam Nizozemci skuhali još jedan gol i poveli s 3-1 baš s gubitkom malo prije spominjanog 25-godišnjaka iz Lemga Verstainena, ali odgovorili smo i mi brzim s gubitkom i definitivno će ova utakmica ići na velik broj pogodaka, a u međuvremenu i Ten Velde zabija svoj drugi gol pa odvodi Nizozemce do 4-2. Opet ćemo sada napasti preko Martinovića koji je otišao na lijevu stranu i onda poslao loptu u bliže rašlje za 4-4 uz naravno aklamaciju naših navijača s tribina koji žele gledati što više ovakvih naših ubojitih napada i vjerujem da će sa zadovoljstvom ipak dočekati kraj ove utakmice. Sport i glazba. 18:34. Prije nego što se vratimo rukometu, samo informacija kako na Europskom vaterpolskom prvenstvu Grčka protiv Italije vodi 5-4. Pri kraju je prvo polovrijeme. To je zanimljivo naravno i Hrvatskoj jer je Hrvatska u toj istoj skupini. U slučaju pobjede Grčke protiv Italije, ovisno o gol razlici, bio bi nam dovoljan i remis za prolaz u polufinale, ali naravno treba i uvjerljiva pobjeda protiv Turske večeras u utakmici koja će početi od 20:30. Vraćamo se završnici prvoga dijela utakmice Hrvatske i Nizozemske. Marko, jesmo li propustili koji pogodak? Pa nismo sve do ovog trenutka kada je jedan lak gol zabio Zvonimir Srna, ukrao je loptu Nizozemcima koji su napali 6-6 s obzirom da je drugo već isključenje tijekom prvoga poluvremena zaradio Taboada i onda kratko potvrdio loptu, onako poveo je nekoliko koraka i iz svoje polovice s nekih 12 metara od našeg gola stigao do svojeg trećeg zgoditka večeras i Hrvatske prednosti od 13-11. Opet je lopta završila u našoj mreži, slavi tamo gol Ivara Stavast, to je 12. Nizozemske. Opet je samo jedan razlike za hrvatsku reprezentaciju. Rekao sam već da Stavast igra u drugoj ligi u Dresdenu, u Elb Florencu, trenutačno vodećem sastavu te druge Bundeslige. Idemo se nadati da možemo opet pronaći dobru formu u napadu jer relativno smo malo zabili golova u posljednje vrijeme. Imali smo nekoliko tih i tehničkih pogrešaka i promašaja i možemo reći, ako ćemo tako gledati od onog našeg 12. gola koji je postigao u 23. na samom isteku 23. minute Josipa Šimić, do ove 28. smo zabili samo jedan taj Srnin gol u nebranjenu nizozemsku mrežu, što znači da smo se itekako mučili na postavljenu nizozemsku obranu, a i ne samo to, nismo uspjeli niti jednom savladati vratara Matijasa Renea Reksa Dorgela, eto ako hoćete puno njegovo ime, a nadamo se samo da ga nećemo razbraniti za ostatak ove utakmice. Ne zaostaje previše za Dorgelom ni naš Kuzmanović, 3 njegove obrane, dok vam ovo govorim je zabio još jednom Šoštarić, odveo nas na 14-12, pa onda Greda nakon što je tamo Verstainen na loptu od poda poslao visoko u okvir gola, međutim Stavast kupio odbijanac i drugim njegovim zgoditkom opet je anuliran, da tako kažem, tih +2, opet smo na +1. 14:13, zaista Nizozemci ovdje protiv Hrvatske imaju relativno velika broj postignutih zgoditaka, 2 od 2 Stavasta, on je na 100% za razliku od Verstainena koji je imao taj promašaj od poda u Gredu. Još jednom ide Srna kroz sredinu, sada je Lučin taj koji igra srednjeg vanjskog, odmaramo Cindrića, nismo vidjeli uopće Pavlovića, pa onda i Srna ima ponovo problema s realizacijom i on udara loptu u pod, međutim nakon toga pišemo i obranu broj 6 za Dorgela.
sada je već to na duplo u odnosu na našeg Kuzmanovića koji je na 3 obrane, a bili su tamo do prije nekoliko trenutaka na 4-3, dakle samo jednu obranu više imao je nizozemski vratar. Evo nam dobre kontre nakon što su pogriješili Nizozemci i realizirao je to Šoštarić, 4 od 4 njegov učinak. Sada imamo 15:13, minutu odmora pozvali su Nizozemci. Idemo vidjeti što su nam spremili za samu završnicu prvog poluvremena Nizozemci koji su bili na dogovoru sa svojim izbornikom Stafanom Olsonom. Mi smo naravno razgovarali s Dagurom Sigurdssonom što se tiče naše momčadi i vrlo vjerojatno njegovim pomoćnikom Denisom Dempom Špoljarićem koji je nekad bio general naše obrane. 8 sekundi do kraja tog nizozemskog napada, već smo im jednom izbacili loptu out, pa onda ide to na Versteinena koji će pogoditi Gredu. Greda nas je sačuvala, Srna je pokupio loptu, nije bio u situaciji zapucati prema praznom nizozemskom golu jer nisu išli na maksimalni rizik, iako ne znam zašto, izvlačenjem Dorgela naši večerašnji suparnici i završeno je prvo poluvrijeme prednošću Hrvatske od 15:13. Imali smo malo sreće, puno puta su pogađali okvira gola Nizozemci, uspjeli smo Ten Veldea nekako ograničiti na svega 3 postignuta gola. Na 3 gola je i Steins, čuli ste to već i prije nekoliko trenutaka, a vodeći strijelac ove utakmice Mario Šoštarić. 3 zgoditka smo još vidjeli na svom kontu, imaju i Zvonimir Srna, odnosno Ivan Martinović. Što se obrana vratara tiče, 6 Dorgela, 3 Kuzmanovića. Nadajmo se da će u nastavku ove utakmice ipak naši čuvari mreže ostaviti malo dublji trag, jer da smo imali koju njihovu obranu više, možda bi i rezultat bio izraženiji u našu korist. Toliko za sada što se rukometa tiče, čujemo se ponovo kroz 15 minuta, poštovani slušatelji. Europsko rukometno prvenstvo Danska, Norveška i Švedska 2026. 5 sekundi do kraja! You are totally crazy people. Od 15. siječnja do 1. veljače na Hrvatskom radiju. Upravo tako na Hrvatskom radiju na kojem se vraćamo prijenosu Hrvatske i Nizozemske počelo je drugo poluvrijeme, s nama je opet Marko Šivak. Nizozemci su otvorili to drugo poluvrijeme golom, relativno rano su uspjeli proigrati pivota, pa je onda sa crte zabio Lars Koji, drugi njegov gol, 25-godišnjak iz Bergišera. 15:14 za Hrvatsku. Cindrić u sredini našeg napada, igraju 3-3 obranu sada Nizozemci, na to su nekako upozoravali i probat ćemo to možda u nekim trenucima u kasnijoj fazi utakmice razbijati igrom 7-6. U igri je ponovo Rainer Taboada i njemu prijeti ono treće isključenje i diskvalifikacija. Igra uglavnom samo obranu. U napad sada umjesto njega ulazi Bobby Hagen na desno krilo i još je jedna ta izmjena obrana napada. Ušao je također na poziciju desnog vanjskog i Nils Versteinen. Radi se sada o onim zamjenama igrača na bližoj strani, pa će to Versteinen biti pošteđen igre u obrani, a zaradio je u ranoj fazi ovog dvoboja žuti karton, pa se naravno mora, da tako kažem, i paziti nekih grubljih prekršaja, ali sada ne mora uopće igrati tu fazu utakmice, već će uglavnom samo igrati u napadu. 15:15. Prošao je s desnog krila Bobby Hagen i drugim njegovim golom su došli Nizozemci na rezultatsko izjednačenje 15:15. Međutim, zabio igrač s brojem 14, pa je to eto samo jedna mala, da tako kažem, razlika. Onaj je 14. nizozemski gol zabila je 15-tica Koji, a manjih problema s ozljedom ima Ivar Stavast koji je zaradio neki nezgodan udarac i čini mi se da ovdje može biti i problema za njega, da se možda radi o možda i nekakvom laganijem obliku potresa mozga, jer djeluje malo i
dezorijentirano i sa uzdrmanim centrom za ravnotežu. Možda ima i problema s vidom. Stavast koji će sada napustiti teren. Takva su pravila igre. Ukoliko se ukazuje igraču pomoć, onda ne smije sudjelovati u idućih nekoliko napada. A što se tiče naše reprezentacije, ona će pokušati postići prvi gol u nastavku. Vrlo brzo, u manje od 2 minute su Nizozemci anulirali to naše vodstvo od 15:13 i stigli do izjednačenja na 15:15. Nastavljena utakmica, ispada lopta iz ruke Cindriću, srećom odbilo se prema Srni koji će sada zabosti pa onda vratiti loptu do Martinovića, još jednom Cindrić pa Martinović bez skoka, gol 16:15, prvi naš gol u nastavku. Treći gol Taboade u međuvremenu kroz noge Kuzmanovića koji je praktički cijelu utakmicu ovdje večeras branio. Pokušali smo još jednom na nizozemski pressing proigrati Raužana, nije prošlo, sada se još jednom moramo braniti. Steins na 9 metara onako po sredini gola, ali je ipak odlučio malo to razigrati sa suigračima, pa onda srušen nedugo. Zatim 55:44, pogled prema semaforu, pogled prema satu, trenutak kada je zapeo za nogu Srne. Inače igraju u istoj francuskoj ligi. Srna i Steins su dva najjača kluba tamošnja, Paris Saint-Germainu Steins, odnosno Montpellieru Srna. Lučin izlazi iz igre zajedno s Raužanom. Posložili smo obranu i vjerujem da će Nizozemcima to sada biti teže probijati. +4 je za Hrvatsku, sve smo bliže toj konstataciji s kojom smo se nadali oprostiti prije naših novosti. Na 4 minute smo od kraja, imamo 4 razlike. Nadajmo se da ćemo nakon novosti javiti dobre vijesti. Idemo čuti što je novo u zemlji, u svijetu, te izvješće iz Hrvatskog autokluba. Vodimo protiv Nizozemske 31-27. Prije novosti samo informacija kako je Grčka dobila Talijane na Europskom vaterpolskom prvenstvu rezultatom 15:13. Hrvatska bi mogla preskočiti Italiju na ljestvici pobjedom na Turskom s dovoljnom gol razlikom, a onda u zadnjem kolu protiv Talijana i remi, odnosno pobjeda nakon raspucavanja, bit će dovoljna za prolaz skupine s drugog mjesta u toj grupi F. Europsko rukometno prvenstvo Danska, Norveška i Švedska 2026. You are totally crazy people. Od 15. siječnja do 1. veljače na Hrvatskom radiju. Idemo na posljednje trenutke utakmice Hrvatske i Nizozemske. Marko, zamolit ću te samo kad završi utakmica da ostaneš još koji trenutak, htio bih te još nešto pitati, ali idemo prvo čuti kako je prošao dobe Hrvatske i Nizozemske. Pobjedom Hrvatske, 7 sekundi ostalo do kraja, pitanja hoćemo li uopće ići zabiti taj još jedan gol. Hoćemo, dakle 35-29 konačni je rezultat ovog meča. Taj zadnji gol postigao je Zvonimir Srna, bio je to njegov 6. u ovoj utakmici za +6 Hrvatske. Čestitke naravno i našim igračima, izborniku Dagoru Sigurdsonu. Bio je ovo težak meč, ali nekako je dojam bolji nego li smo ostavili u onom prvom kolu kada smo se dugo mučili s Gruzijom. Po 8 obrana vratara i na jednoj i na drugoj strani, dakle Dorgelo i Kuzmanović, Pol i Mandić su ulazili tek pokušavati zaustaviti sedmerce, ali nije im to polazilo za rukom. 9 golova Martinovića, od čega 6 u drugom poluvremenu utakmice kad se lomio rezultat. 8 pogodaka Ten Veldea i on je baš poput Martinovića imao svega 3 gola u prvom dijelu, onda ih je dodao još 5 u nastavku, a Martinović 6. Sa 6 golova je drugi strijelac u našim redovima bio Srna, 5 je imao Šoštarić, kod Nizozemaca još Kuj s 5 golova i Steins s 4, bolji i učinkovitiji od ostalih. Evo, Marko, hvala ti puno. Još rekao sam jedno pitanje za tebe. U utakmici skupine A Austrija vodi protiv Srbije 26-24, odnosno sad je 26-25. To je zanimljivo jer igra večeras još Španjolska i Njemačka. Ta Njemačka koja je Hrvatsku pobijedila 2 puta u pripremnim utakmicama, praktički je, neću reći na rubu ispadanja, ali ne ovisi na neki način, odnosno nije ovisila jer su očekivali možda ljudi pobjedu Srbije, ali Srbija je upravo izgubila od Austrije, pa se tu sad malo zakomplicirala situacija.
situacija, dakle, zanimljiva ta situacija u skupini A. Španjolska ako pobjedi imat će 3 pobjede, onda Srbija, Njemačka i Austrija po 1. Apsolutno, i zatvarat će se tamo krug. Tu su Srbi sa tih +3 protiv Njemačke u laganoj prednosti i Njemcima je potreban barem bod protiv Španjolaca kako bi napredovali dalje. Biće itekako zanimljivo ovo prvenstvo u te 2 utakmice protiv Hrvatske, pa moramo reći da je bilo dosta skrivanja i u hrvatskim i u njemačkim redovima. Naša je reprezentacija ovom pobjedom protiv Nizozemske, nadamo se, prošla dalje ukoliko Švedska odradi posao protiv Gruzije, jer još jedino u tom nekom ludom krugu Gruzije, Švedske i Hrvatske naša reprezentacija može ispasti. A što se tiče tog drugog kola u našoj grupi, podsjećam, od 20 sati i 30 minuta se igra ta utakmica domaćina Švedske protiv Gruzije. Ukoliko neće biti iznenađenja i ukoliko Švedska dobije, to će značiti da je Hrvatska definitivno osigurala i drugu fazu natjecanja. Europsko rukometno prvenstvo Danska, Norveška i Švedska 2026. 5 sekundi do kraja! You are totally crazy people. Od 15. siječnja do 1. veljače na Hrvatskom radiju. 22 su sata. Hrvatska radiotelevizija, kronika dana Hrvatskog radija, urednik je Grgo Mrvica. Dobar večer, poštovani slušatelji. Sport. Pripremio Karlo Plazina. Europsko rukometno prvenstvo 2026. Nakon Gruzije, rukometaši su na kontinentalnoj smotri pobjedili Nizozemsku. Slavlje u Malmeu pratio je Marko Šivak. Hrvatska je slomila otpor Nizozemske u drugom poluvremenu i izborila važnu pobjedu. U prvom dijelu vodila je naša reprezentacija 12-9, otišla na odmor s prednošću 15-3, no Nizozemci su izjednačili nakon samo 2 minute igre u nastavku. Uslijedio je period igre gol za gol, a posljednje izjednačenje Nizozemska je dohvatila u 43. minuti kad je na semaforu pisalo 22-22. Nakon toga je Hrvatska na krilima raspoloženog kapetana Martinovića izborila pobjedu 35-29. Martinović je s 9 postignutih pogodaka proglašen igračem utakmice, u suparničkim redovima Tenvelde ih je postigao 8. Po 8 su obrana imali i vratari Kuzmanović, odnosno Dorgelo. U drugi krug prošle su Hrvatska i Švedska, koja je pobjedila Gruziju, a u međusobnom će dvoboju u trećem kolu u srijedu odlučiti o pobjedniku skupine.